Pozdrav iz 10. Krodino lekcije. Hvala vam što ste do sad bili s nama i što ste nam pomogli da dođemo do ove okrugle brojke. Hvala vam također za sve vaše komentare, ali i kritike, jer ste nam pomogli da budemo što bolji i da zajedno što bolje naučimo ovaj cijeli čarobni svijet Krodina. Danas nastavljamo s onime od zadnji puta, a to je da smo željeli kontrolirati RGB ledicu iz serial monitora, pa se tako bacamo na poznato Arduino sučelje kako bismo napisali kod za to. Evo nas opet u dobro poznatom Arduino sučelju u kojem ćemo napisati kod za današnji projekt. Radi se o RGB ledici iz prošle lekcije koju smo spojili na Arduino PWM pinove 11.10.9 redom RGB, to je crvena, zelena, plava. Budući da smo već naučili zapravo kako bi ovo, znači cilj ovog projekta nam je napraviti da mi u serial monitoru pošaljemo nekakve varijable, to jest vrijednosti analogne, koje će onda računalo poslati Arduino i RGB ledicu upaliti na te vrijednosti. Da se podsjetimo, izlazne analogne vrijednosti su od 0 do 255, pa ćemo tako u serial monitoru upisati tri analogne vrijednosti između 0 i 255, koje ćemo onda poslati Arduino da on upali našu RGB ledicu, koja je već, kako smo upisali, spojena na Arduino. Dakle, nećemo pristupiti na klasičan način pisanju ovog koda, nego ćemo naučiti neke nove stvari prilikom toga. Pa za početak ćemo naučiti nešto što se zove array. Zapravo to je više varijabli sklopljenih u jednu. Znači, na primjer, nekakvi raspon varijabli koje su skupljene u jednu varijablu kako bi baratanje i kasnije pozivanje na te varijable bilo jednostavnije. Definiraju se ovako. Klasično na početku napišemo koja je vrsta varijable, mi ćemo koristiti int. Idemo prvo definirati pinove na koje je spojena RGB ledica. Znači, rećemo da je vrsta varijable int, to jest integer, jel, cijeli broj. Nakon toga ćemo pisati naziv varijable, klasično kako to inače radimo, ali sada ćemo napisati ovako dvije uglate zagrade. Stavit ćemo jednako vitičastu zagradu. Napisat ćemo vrijednosti na koje je spojena RGB ledica. Redom koji smo ovdje napisali R, G i B. R nam je na 11, G je na 10, te je blue na 9. Stvorit ćemo vitičastu zagradu i staviti točku zarez. Kad se želimo u kodu kasnije pozvati na ovaj array, to jest na neku od ovih konkretnih varijabla, array samo više sprema više varijabla u jednom nazivu koji je ovaj RGB. To ćemo napraviti tako da ćemo pisati RGB uglat u zagradu, redni broj ove varijable koje želimo, ali moramo imati na umu da redni brojevi kreće od nule u C kodu i općenito Arduino programiranju. Dakle, ako želimo se pozvati na crveno, napisat ćemo RGB 0. Sad ćemo već napisati što želimo s time. Kad napišemo RGB 0, znači RGB unutar uglate zagrade 0, to je kada smo napisali 11. Ako napišemo RGB unutar uglate zagrade 1, to je druga varijabla po redu, to je budući da ide 0 pa 1, 0 je prva varijabla, 1 je druga varijabla. Dakle, onda je to 10, a ako napišemo 2, to je onda 9. Idemo sada dodati onda u setupu reći da su ta tri pina izlazi. To ćemo napraviti ovako. Dakle, sad smo napisali da su sva tri pina sa RGB ledice, to jest R, G i B, da su outputi. Praktički smo sad ovdje napisali ovaj tu cijeli array zamjenjuje broj 11. Ovaj tu zamjenjuje broj 10 i ovaj tu zamjenjuje broj 9. Tako se možemo pozvati na varijable iz arraya. Ali idemo, to smo već znali da se na ovaj način može napisati. Idemo napisati to na jedan drugačiji način, a to je koristeći for petlju. U foru smo već pričali. Dakle, for ima tri dijela. Prvi dio je definiranje nove varijable koju obično nazivamo i. Kad sam sad ovdje napisali, definira varijablu i koja je cijelobrojna i ima vrijednost 1. Za uvjet i manje od 3. Sad ću reći što sam napisao. Dakle, ovo unutar vitičaste zagrade, znači ovo što ćemo sad ovdje napisati, će se ponavljati za varijablu i sve dok je ona manja od 3. A svaki puta kada se taj jedan krug završi, i će se povećati za 1. Još sada što moramo napraviti, ono što radimo u setupu, definirati da su ti pinovi izlazi. Pa pišemo pin mode RGB
i u uglatu zagradu ćemo staviti i output. Što znači da će se ovaj for ponoviti tri puta. Prvi puta će i biti 0 i on će vam reći pin mode 0 output. I se poveća za 1 i on je sada 1. RGB i, to jest RGB 1, a to je 10, znači pin mode, to jest pin 10 je output. I još jednom se to ponovi, još jednom se i poveća. Tu se stavlja 9, znači pin mode 9, 9 pin je output. I nakon toga ovaj uvjet se ostvaruje i više nije manji od 3, te se ovo unutar fora prestaje obavljati. To je znači praktički isto kao malo prije što smo napisali. Napisali smo 3 puta pin mode, a sada smo to napisali na ovaj kraći način. Sad ovdje vidimo praktičnost areja. Sad možda kad imamo samo 3 pina, možda nije toliko puno pojednostavilo, ali zamislite da imate 10 RGB LEDs, znači trebali ste imati 30 varijabla, ovo možete sažeti u samo jedan array koji ćete se pozvati na točno koju želite putem broja koji ćete napisati u uglatu zagradu kod njega. Kao što znamo, varijable definiramo iznad setupa, to jest na vrhu koda. To se naziva globalne varijable. One mogu, osim ove vrste koje imaju, jel tako? One mogu, može im se dodati još nešto ispred. To nešto ne određuje njihovu vrstu, nego određuje zapravo kako će se kod odnositi prema njima. Pa ako na primjer napišemo const ispred vrste varijable, const je skraćeno za constant, to jest za konstantu neku. Ako napišemo to, ove vrijednosti ove varijable koja slijedi iza toga neće biti promijeniti. Dakle, one će biti konstantne i vi da kasnije u kodu nešto njih množite, zbrate, šta god radite s njima, one će uvijek ostati one vrijednosti koje ste definirali pri vrhu koda. Suprotno od toga je volatile, ovako se piše, to bi zapravo značilo ne suprotno od konstanta, znači nešto promjenjivo. To je vrsta varijable koja se mijenja. Može se to praktički da napišete, znači sa volatile ili bez njega, u većini slučajeva neće biti bitno, ali za neke slučajeve iznimno bitno koristiti volatile. Ako ga ne budete koristili, neće vam raditi kod, pa je tako možda dobra praksa se vježbati pisati između varijabla koje se mijenjaju volatile. Ali ovo što sam rekao da negdje neće raditi, to ćemo o tom potom reći zašto. I sad još idemo napraviti jednu varijablu koju ćemo spremiti jačinu kojom svijetli ledice, jer to će nam biti analogna vrijednost kojom će ledice svijetliti. Opet ćemo napraviti jedan array. Ali budući da u Cardano setu za početnike RGB ledica dolazi sa zajedničkom anodom, što znači da ćemo plus direktno spojiti na plus od napajanja, a minus se ćemo spojiti na Arduino, to jest na digitalne izlaze. Prevedeno, to znači ako napišemo, ajmo reći da ne koristimo analog, nego da koristimo sad digitalno pisanje, ako napišemo digital write high, onda ćemo zapravo na te pinove na RGB ledici koji se zapravo minus ćemo dovesti plus i ona neće svijetliti. Ali ako napišemo digital write low, ona će svijetliti. Znači sada nam je obrnuta situacija samo zato što je RGB ledica sa zajedničkom anodom. O tome smo više pričali u prethodnoj lekciji. Dakle, spojit ćemo, a što se tiče analoga, to jest analognog pisanja, dakle ako napišemo 255, ledica će biti ugašena, a ako napišemo 0, ledica će biti upaljena. Pa ajmo tako sad definirati da sve tri ledice na početku budu ugašene. Zato smo ovaj array spremili, koji smo nazvali jačina led. Spremili smo da su sve tri vrijednosti, znači za R, G i B, da su jednake 255, to jest da su maksimalni, to jest da je ledica ugašena. Idemo konačno napraviti ono što želimo, jer ovo je zapravo bio samo nekakvi setup programa, ali na jedan neklasičan način na koji nismo naviknuli. Također, ovo bi se na primjer moglo napisati kao jačina LED crvena jednako 255 int, jačina LED zelena 255 isto tako i za plavu. Ali mi smo sad to spremili u jedan red, u jednu varijablu. Nemojte zaboraviti točku zarez, naravno. Budući da želimo slati nešto serijskom komunikacijom, moramo započeti serijsku komunikaciju, a to se sjećamo, u petoj lekciji smo govorili o serijskoj komunikaciji, pa jel smo rekli da se to započinje serial.begin 9600, 9600 označava brzinu same komunikacije. Nakon toga idemo na loop. Konačno idemo napraviti to što trebamo. Sjećamo se da kad radimo sa serijskom komunikacijom i želimo nešto očitati iz serial monitora,
moramo provjeriti što se nalazi u serial monitoru, jer kada smo napisali ovaj tu dio serial begin, pločica i računalo cijelo vrijeme komuniciraju, samo što si oni šalju neke bajtove koji nama nisu bitni, to jest neke podatke koji nama nisu bitni i koji nam nisu iskoristivi. Ali mi moramo provjeriti kad će doći neki podatak koji je nama iskoristiv, prevedeno moramo očitati kada ćemo mi upisati tu vrijednost koju želimo napisati, koju želimo upaliti RGB LED. Znači mi ćemo u serial monitor pisati tri vrijednosti od 0 do 255, redom crvena, zelena, plava, na te vrijednosti kojima želimo upaliti LED-icu. Pa sad moramo provjeriti kada dobivamo te podatke, mora pločica znati kada smo mi ukucali te podatke u serial monitor. To koristimo funkciju serial available. Dakle, file se sjećamo da znači, dakle, serial available, ovdje ćemo još nešto dodati, biti časta zagrada. Rekli smo u while je vrsta funkcije koja dok je ovaj uvjet u zagradi istinit, zapravo ovo unutar biti časta zagrada cijelo vrijeme vrti u krug, znači radi kao neki mini loop. Dakle, dok je ovo u ovoj zagradi istinito, on vrti ovo u krug unutar ove vitičaste zagrade. If bi samo to jednom ponovio dok while to vrti cijelo vrijeme. Serial available je dio tog library-a za serijsku komunikaciju koji nam javlja je li imamo neki koristan port, koristan byte, to jest koristan podatak u serial monitoru ili nemamo. Kada imamo, vrijednost tog podatka će biti veća od nule. Pa tako provjeravamo ovdje je li taj serial available, to jest taj podatak koji dolazi veći od nule, i ako je, to je nama potvrda da smo mi ukucali nešto u serial monitor i da možemo početi obrađivati taj podatak. Budući da smo rekli da ćemo ukucati vrijednosti kojima želimo upaliti ledicu redom RGB, moramo očitati što smo upisali u taj serial monitor i to spremiti u ovu varijablu jačina LED, budući da ćemo nju kasnije koristiti sa analog write za paljenje te RGB ledice. Pa ćemo tako opet koristiti for i zapravo na isti način koji smo ga koristili gore. Znači for i jednako 0 sve dok je i manje od 3. I manje od 3 zato što onda vrijednosti s kojima radimo su 0, 1 i 2, a to nam je ovdje R, G i B. I naravno i plus plus. I plus plus, ako se ne sjećamo, znači i jednako i plus 1. Dakle, ako je i 0, nakon i plus plus će biti 1 i tako dalje. Znači, imamo jačina LED za i jednaka je, sad imamo jednu novu funkciju koja se zove serial parse int. Ok, da pojasnimo prvo ovaj i. To je ista stvar kao i ovdje gore gdje smo definirali da su pinovi izlazi. Ovdje samo spremamo jačinu LED-a za svaku boju posebno koju nam označava i. Znači ovaj for će se vrtiti tri puta i za prvi puta kad se odvrti će prihvatiti vrijednost za R, drugi puta za G i treći puta za B. To jest red, green, blue, govorim na engleskom, crvena, zelena, plava. I znači u tu varijablu, jačina LED, to jest u taj array, ćemo spremiti što nam da ova funkcija. A ova funkcija je kombinacija serial reada i nekog dijela programa koji, znači mi ćemo u serial monitor upisati ovako nešto, recimo 255.255.255 ili 0.0.0 u novom primjeru. Parse int, on analizira taj ulaz koji smo mi dali i prepoznaje svaki broj odvojen nekim znakom koji nije broj, znači slovom, razmakom, zarezom, bilo čime. Konkretno u ovom slučaju, on će prepoznati prvo ovaj broj. I za prvo očitanje fora spremit će njega. Za drugo očitanje fora spremit će ovaj i za treće očitanje broja spremit će ovaj. Ono što će se dogoditi je, budući da i ovaj i tu stoji kod areja, to jest variable jačina LED, prvi puta kada očitat će ovu vrijednost koju će spremiti u jačinu za paljenje crvene ledice. Drugi puta kada očitat će ovu drugu vrijednost koju će spremiti u varijablu za očitavanje zelene ledice. I treći puta kada se upali, očitat će ovu treću varijablu koju će spremiti u plavu. Također,
To ćemo kasnije još pokazati, jer kad završimo kod vidjet ćemo sam rezultat toga. Dakle, to je funkcija koja samo očitava brojeve razmaknute nekim nenumeričkim znakom, ali tako nekim svime što nije broj, jel? Iako je parseInt dobro smišljena funkcija, ona ipak nije toliko pametna da zna kada smo završili s tim unošenjem varijabla koje želimo. Pa tako, budući da ćemo mi unositi varijable, kao što sam rekao, u obliku broj, zarez, broj, zarez, broj, i nakon toga ćemo pritisnuti Enter, mi ćemo sada očitati kada smo pritisnuli Enter da program zna da smo mi završili s unošenjem varijabli i da može te varijable konkretno, da može te varijable prenijeti ledici, to jest upaliti ledicu vrijednostima tih varijabli. Pa ćemo tako, koristeći funkciju serial read, o kojoj smo već govorili isto u petoj lekciji, znači to je sam funkcija koja očitava ono što je uneseno na serial monitoru, očitat ćemo kada smo to mi unijeli Enter. Enter u računalnom svijetu izgleda ovako. Koje se crta u lijevo i N. Ovi kao apostrofi, to jest polunavodnici, se koriste da program, ovdje imamo dvije jednakosti, to jest provjeravanje, ali izraz točno jednak. Koristi se da se provjeri jel točno ono unutar njih jel jednako nečem drugom. Dakle, jel ono što je očitano u serial monitoru, jel točno jednako ovome, to jest, a to znači enter, dakle, jel očitan enter. U slučaju toga, znači koristimo if kada je očitan enter, dakle, onda, u tom trenutku smo unijeli te tri varijable i sve što sad još trebamo je upaliti ledicu tim varijablama. Pa ćemo opet koristiti for. Tu će biti sve isto jer se zapravo radi o istoj stvari. Koristimo analog write za pisanje vrijednosti na RGB ledicu analognih. I sad ćemo prvi puta ćemo staviti dva arraya odjednom. Da sad objasnimo. Dakle, analog write RGB i. RGB znamo da označava pin na koji je spojena ledica, a i se vrti u krug. Dakle, prvi puta će on biti 11, to jest R, drugi puta 10, treći puta 9. Jačina LED je pak varijabla, znači u analog write-u propišemo pin, a nakon toga vrijednost kojom želimo upaliti analognu ledicu. I onda ide jačina LED, a to smo očitali ovdje pomoću ovog parseInta. Praktički onda svaki puta za svaki ovaj for koji se jednom zavrti, očitat ćemo točno tu vrijednost crvene, zelene ili plave koje želimo upaliti i tako upaliti ledicu na našoj pločici. I evo imamo gotov program kojeg možemo uploadati. Otvorimo serial monitor i još moram obratiti pažnju na jednu stvar, a to je da ovdje ne smijemo biti uključeno no line ending, nego uključite new line. Dakle, svaki puta kada pritisnete enter, ko će uz recimo ovaj broj, to je ta tri broja, će još poslati i ovaj znak koji se crta N koji ima oznaku novog reda. Dakle, rekli smo, pisat ćemo crvenu vrijednost, crvena ledica u analognoj izlaznoj vrijednosti, dakle od 0 do 255, zelenu te plavu. Kada stisnemo Enter, ledica nam se gasi. Probajmo s nulama. Nula pali sve tri ledice natrag. Dakle, obrnuto je, još jednom da ponovim, zato što ledica sa zajedničkom anodom, pa tako nula u analognom zapravo znači upaljeno. Pa ajmo recimo upaliti samo crvenu. Umjesto zareza možemo staviti i razmak. Možemo probati nešto izmiješati. Dobivamo neku mješavinu. Znači to radi ono što smo želili. A što se dogodi kada upišemo broj koji je veći ili manji od tog raspona koji imamo kod analog vrijednosti? Znači koji je manji od 0 ili veći od 255. Pa ajmo probati. Dobivamo nešto što ne bismo trebali dobiti, jel tako? Ajmo sad dodati još jedan dio u program koji će nam ovu varijablu, jačina LED, dakle dodat ćemo poslije ovoga fora, koji će nam tu varijablu, jačina LED, smanjiti njezin raspon. Sjećamo se da smo učili map, znači to smo promijenili jedan raspon u drugi raspon. Constraint ima ovaj oblik, dakle imamo varijablu s kojom želimo raditi, na primjer jačina LED, naravno dodat ćemo for pa ću odmah staviti i.
Znači imamo varijablu s kojom radimo, njezina minimalna vrijednost, njezina maksimalna vrijednost, što je kod nas 0 i 255, zato što koristimo analog write. Što znači, ako mi napišemo neki negativni broj, napišemo minus 1 ili minus milion, jačina LED će imati vrijednost 0. Ako napišemo bilo koji broj koji je veći od 255, nevažno koliko veći od 255, ova varijabla će imati vrijednost 255. A ako pak napišemo neki razmak, neki broj u rasponu između 0 i 255, ništa se neće mijenjati, nego će taj broj ostati jednak tome. Pa znači, ajmo napisati jačina LED. Dakle, sad ćemo tu varijablu koju imamo, to jest koja nam određuje koliko jako ledica svijetli, constrainati, to jest smanjiti u taj neki raspon koji nam odgovara za RGB ledicu. Pa ćemo opet samo dodati ovaj koji smo već for koji smo već napravljeno naučili. Dakle, sad će nam to napraviti i za crvenu, i za zelenu, i za plavu boju zbog ovoga. I znači sve te tri vrijednosti će nam smanjiti u taj raspon. I kad smo to napisali, još jedino moramo zamijeniti mjesta tome, jer želimo prvo da nam prvo smanji taj raspon, a onda tek da nam piše na ledicu, to je šalje signal na ledicu. Pa ćemo samo ovaj for premjestiti ovdje, a ovaj ćemo obrisati. Znači, ako sada upišemo ono zadnji puta, ledica se gasi. Znači, to je apsolutno jednako kod da smo napisali 255, 255, 255. Ali, da bismo bili sigurni u to, idemo si ispisati vrijednost te ledice, svaki vrijednost boje u RGB obliku svaki puta kada pošaljemo tu neku novu boju. Poznato vam je da se za tiskanje, na primjer, koriste kao RGB vrijednost boje. To je zapravo u heksadekadskom obliku. Hoćemo to napisati, da ćemo samo isprintati sve tri vrijednosti boje jednu za drugom. Tako se piše u RGB obliku. To vam na primjer negdje na internetu kad ste vidjeli onaj kao ljestve, pa nekih 6 znakova, kao to je neki kod boje. To se naziva, to je RGB kod boje i ove prve dvije znamenke su crvena, druge dvije su zelena i treće dvije su plava. Heksadekadski oblik je vrsta brojevnog sustava, jel? Od 1 do 16, koji vam onda, u koje su spremljene te tri vrijednosti. Pa ćemo tako isprintati. Ovaj puta neću koristiti for da shvatimo ovo. Pa ću tako isprintati sve tri vrijednosti. Znači crvenu, ispričam se, ne smijem sad pisati i, nego ću pisati 0 za crvenu, 1 za zelenu, 2 za plavu. Nakon ovoga ću dodati novi red, da nam svaki puta kada stisnemo enter, tu vrijednost ispiše u novom redu. Sada imamo serial print u dekadskom obliku, ali mi smo rekli da želimo u heksadekadskom jer želimo dobiti taj kao kod boje. A to se radi tako da kada imate neku varijablu koju želite upisati, njezinu vrstu ispisa, to jest vrstu brojeva sustava u kojem želite ispisati, možete napraviti tako da napravite zarez nakon nje i napišete kraticu brojnog sustava koje želite napisati. Za heksadekadske kratica HEX. Znači, dodat ćemo na sva tri mjesta hex, jer sve tri varijable želimo upisati u ispisati u heksadekadskom obliku. Pa mogu još dobijemo s time. Recimo da ugasimo ledicu. To je kod boje 5 slova C, 6 slova C. Ako je želimo upaliti, dobijemo ovaj kod. Ako želimo pokušati neku totalno random boju, dobijemo točno kod te boje. Ako želimo recimo samo upaliti crvenu, dobijemo kod crvene boje. I to bi bio kraj današnje lekcije. Iako se čini da smo puno programirali, mislim da smo naučili jednu posebno korisnu stvar, što su arrayovi, koji će nam kasnije višestruko koristiti kod kompliciranih kodova i složenijih projekata. Vidimo se opet uskoro u sljedećoj lekciji kada se počinjemo baviti vrstama komunikacija.